U posljednja 24 sata zabilježeno je 4080 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj je danas ukupno 22408. Među njima je 2240 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 266 pacijenata, a preminulo je 48 osoba. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, na području županije trenutno su aktivna 3564 slučaja, a u odnosu na podatke od jučer oboljelo je 376 osoba. Tijekom jučerašnjeg dana na području Krapinsko-zagorske županije evidentirano je 235 osoba pozitivnih na koronavirus. Oporavile su se dodatne 83 osobe, te trenutni broj aktivnih slučajeva zaraze osoba s područja županije 1282. Pučko otvoreno učilište Velika Gorica organizira tečajeve krojenja i šivanja za osobe starije od 15 godina. Vikendima se uče tehnike rukovanja šivačim priborom i strojem, šivanje zavjesa, jastučnica, stolnjaka, prepravci odjevnih predmeta i slično. Završila sam oni dizajn, pa sam htjela evo dodatno znanje malo. Naučiti šivati bila mi je želja već otprije. Vidjela sam plakat Pučkoga i to me zapravo informirala o tečaju, odlučila sam se upisati i nisam ni malo požalila. Tečaj se održava već nekoliko godina, a dosad su se zainteresirani mogli upisati 10 puta. Nije bit samo u šivanju, nego se puno nauči, puno se novih ljudi upozna i sklope se divna prijateljstva. Iz Velikogoričkog pučkog otvorenog učilišta ističu da tematiku radionica i tečajeva biraju prema interesu javnosti, a zbog kvalitete i niže cijene redovito im osim Velikogoričana dolaze građani Zagreba i Siska. Cilj nam je da na kraju svake radionice ili na kraju svakog tečaja naši polaznici imaju neki gotov proizvod koji mogu ponijeti kući i reći ovo sam napravio na radionici u Pučkom, kao što su naše vrijedne krojačice već sašile neke haljine i neke odjevne predmete koje će nositi uvijek i podsjećat će ih na vrijeme koje su proveli tu kod nas u Pučkom otvorenom učilištu. Osnovni tečaj krojenja i šivanja obuhvaća 60 sati nastave. Tu je i napredni tečaj od 20 sati koji podrazumijeva krojenje i šivanje složenijih odjevnih predmeta. Ulaganje u sebe završava modnom revijom, a vrijedne polaznice sa sobom nose korisna znanja koja otvaraju nove životne mogućnosti. Pučko otvoreno učilište Velika Gorica iz tjedna u tjedan provodi različite zabavne i poučne radionice za djecu, a tematiku istih biraju prema interesu javnosti. To su znanstvene radionice, tigionice, ludi labos i lovci na dinosaure. Onda imamo školu crtanja, tečaj robotike, radionice u pomoći pri učenju, znači to su radionice nauči učiti i mozgolomke. Posjetili smo školu crtanja namijenjenu osnovnoškolcima sa svrhom usvajanja temeljnog vizualnog jezika poticanjem likovnog govora likovno-tehničkim sredstvima. Krećemo od nekakvih osnova. Krećemo sa crtanjem olovke kako bismo i ruku oslobodili, jer djeca su najčešće na početku pod grčem. Na kraju oni biraju umjetničko djelo nekog poznatog umjetnika koje oni reproduciraju. Rješavanjem postavljenih likovnih problema i osvješćivanjem sposobnosti promatranja kod djece se postižu kreativne i izražene sposobnosti. Evo kako to doživljavaju glavni akteri. A ja idem ovdje kad god mogu i jako mi je to lijepo. Tu se možemo zabaviti, a u školi moramo pisati zadaću. U drugoj prostoriji u isto vrijeme održavala se ekološko-edukativna radionica Tigionica. Ja sam kao autorica to zamislila da potičemo i djecu, naravno preko njih i odrasle, da što više toga iskorištavamo ponovno. Dječak Mag dolazi na sve radionice. Ispričao nam je što je naučio i pozvao ostalu djecu da mu se pridruže. Zanimljivo je i kad dolaziš neko vrijeme, onda ti jednostavno bude drago. Nakon nekog vremena će ti biti drago da si to naučio i onda će ti biti... Biće ti super za što si naučio, pa ćeš u školi imati dobre ocjene. Nema sumnje, iz Velikogoričkog pučkog otvorenog učilišta djeca odlaze s velikom količinom usvojenog znanja, razvijenim vještinama i osmisima na licu.